nego sam htio reći samo da ova familija CD, sve pjesme napisao gospodin Čiboni, kako mi jesmo familija, onda smo se dogovorili, ja sam uzeo 4-5 pjesama, ono za isto toliko, i nešto duete smo snimili, tri pjesme. I to je to, i onda se osjećamo se kod da smo bio te obitelji. I putujemo po svijetu, pokazujemo tu našu ljubav bez granica. Dobro, znatno. A kakav je kolega mladi? Mladi perspektiva. Mladi perspektiva. Dobar je.